razni pravilnici koji reguliraju stavljanje recimo sve moguće snage za utrošeni sistem praksa, apalaža, tržišti, jednokratna plastika, baterija, vozila, e-oprema. To sve mi moramo prenosi preneti po defaultu. Međutim, krenulo se korak dalje. U pripremi se neke nove mjere i inicijative, čemu ćete na više, to se sada malo reći, o čemu se radi. Hvala još jednom na pozivu, izuzetno mi je čast što je Ministarstvo gospodarstva mogu predstaviti dio segmenta na kojem radimo i koji nam je u pripremi. Prateći samu temu kružnog gospodarstva, ono se spominje i navodi u nizu strategija koje je Republika Hrvatska već donijela, ali kao jedan od segmenta, znači pojedina područja, na koji način uključi sam koncept kružnog gospodarstva. Međutim, Ministarstvo gospodarstva je prihvatilo preporuke OECD-a i odlučilo krenuti u izradu nacionalnog plana za strateške aktivnosti kružnog gospodarstva Republike Hrvatske za razdoblje od 2026. do 2032. U sklopu toga, odlukom Vlade osnovano je Nacionalno vijeće za kružno gospodarstvo koje ima 20 članova, imenovani su i hvala im što su se jako brzo odazvali. Njegova uloga će biti prvenstveno da koordinira tu međuresornu suradnju u okviru potrebe promjene zakonodavnih okvira ili nadopune zakonodavnih okvira i donošenju mjera. Osim članova tijela državne uprave u Nacionalno vijeće za kružno gospodarstvo čine i predstavnici poslovne zajednice, lokalne regionalne zajednice, nevladinih udruga, zelenih udruga, što nam je izuzetno drago jer svi ti inputi će dati jedan dodatni, da će sigurno jednu bolju kvalitetu dokumentu i baš omogućiti tu njegovu sveobuhvatnost. Slušajući kolege, dva govornika prije panela, baš sam zamijetila da je prvi govornik kao izazov istaknuo nedostatak regulative, dok je drugi govornik istaknuo pitanje prikupljanja podataka, tako da jedan od ciljeva te buduće nacionalnog plana je upravo to, znači i da se uredi regulativa i da se odredi na određeni način postave pravila prikupljanja podataka, ne samo unutar Hrvatske, jer se ne možemo od kružnog gospodarstva fokusirati samo na našu Hrvatsku, već moramo gledati globalno, tako da će ta razmjena podataka ići među zemljama. Nacionalno vijeće za kružno gospodarstvo, glavnu zadaću ima upravo to da se izradi i donese taj nacionalni plan. Prvu sjednicu će imati već idući tjedan i odmah idući tjedan će biti donesena i odluka o osnivanju radne skupine pod vodstvom Ministarstva gospodarstva, u kojoj su se već ranije, prije nego što Vlada donijela odluku, već su nam se javili brojni zainteresirani za sudjelovanje iz poslovne zajednice, znanstvene zajednice, što nam je izuzetno drago, jer tema kružnog gospodarstva je prepoznata kao bitna i potreba za regulativu je vrlo značajna. Zahvaljujem se sada. Petra, što se nam prije bila dolaziš iz konzultantskog sektora, s multidisciplinarnim backgroundom, sad sam čula, evo, predstavnik raznih sektora, privatnog i javnog. Spominjali smo i razne propise, direktive i slično. Evo, ja bih te sad pitala, što je to recimo tvoj neki core biznis, nazovimo ga tako, jesu li obaveze izvještavanja u održivosti? Danas smo ih spominjali više navrata, više prezentacija. To što je ova direktiva o korporativnom izvještavanju u održivosti, onda prijeva koja se kolokvarno zove eurotaksonomija i slične, da li su oni osnovni pokretači zapravo ove priče, odnosno principa kružnosti u velikim kompanijama? Prije svega, dobar dan svima i hvala što ste pridržali ovog panela.
vjerujem da nije lako ubijati i sve ove informacije koje ste danas dobili. U prethodnim panelima čuli smo dva oprečena mišljenja, a to su bila ljubav ili regulativa. Ja bih rekla da nam je potrebna i ljubav i regulativa i da moramo naći jednostavno način kako da spojimo ove dvije stvari. Sad mene zanima u publici koliko je vas zapravo zaljubljeno u regulativu, odnosno koliko vas stvarno voli kada jedan dokument s 300 stranica vam padne na stol i morate njega analizirati, boriti se s jednom na koji nalazite u samoj regulativi. Ima li takve? Evo, jedna osoba je digla donje ruku. Mislim da ovo stvarno pokazuje naš veliki problem, što se regulativom trebaju baviti oni koji ne mogu izaći na kraj s regulativom, pa onda nađete ovakve ljude koji su zaljubljeni da vam riješi taj problem, dok da godno riješimo problem samog funkcioniranja regulativa i njihovih implementacija, jer već to imamo s njim problem. Dakle, ovo je samo za jedan uvod, da li govori regulativa, smatram da trebamo imati jedan. Regulativac od strane kompanije uglavnom vidi i percipira kao nekakav dodatni administrativni teret, kao dodatni trošak, kao dodatna možda i nepotrebna dodatna izvještavanja. Međutim, ono što se krije u samoj regulativi je način na koji će same kompanije, odnosno izvještavanje, što se krije izvještavanje, je način na koji će same kompanije njemu pristupiti. Da će izvještavanje dalje principirati kao nekakvu aktivnost koja se događa u nekom dijelu godine, sad prvo moramo stvoriti nekakav, generirati nekakav izvještaj, ili ćemo ga principirati cijelo to izvještavanje i cijeli proces kao dodatni alat u kojeg možemo upravljati raznim utjecajima rizicima prirode. Ono što je važno za kružnu ekonomiju je zapravo tu se ne radi o reducanju proizvoda, već se radi o reducanju lanac prijednosti, što znači o reducanju okolosti. Tu je ono gdje praskamo, jer ne znam na koji način redizajnirati sve te odnose u tako velikim globalnim lancima prijednosti. Regulativa tu može pomoć i može pomoć, odnosno izvještavanje i svi zahtjevi na ovim izvještavanjima s pomoćom kompanijama, jer daje mogućnost i otvara teren da zapravo kompanije prije svega razumiju svoje lance vrijednosti i ko se krije u tim lancima vrijednosti, koji su resursi, pogotovo oni ljudski, koji su skillovi i znanja koje su tamo prisutni, na koje možda neko pa bi ja to nekomu nazvala relational wisdom, jer zapravo ne koristimo mogućnosti radnje koje se kriju u samom lancima vrijednosti, a dobar primjer tako uspješno suradnje, one koji smo danas čuli nekoliko navrata, a to je Valamar, suradnja između Valamara i WWF-a, je jednostavno postale su vidljive dvije perspektive Valamara i WWF-a, postale su vidljive njihove vrijednosti, njihovi skillovi i njihovi interesi. Oni su se tu spojili, svatko je na stolu donio svoj set mogućnosti i došlo je do projekta koji inače ne bi bio moguć, da upravo nije došlo, da se nije prikazalo što se zbiva u lancu vrijednosti. Dakle, tako, kompanijama se s tim mukotrpnim procesom procjene dostupne materijalnosti zapravo otvara novo igralište unutar kojega mogu inovirati. Jer to ja mislim ono najvažnije što bi kompanije trebale shvatiti, dakle procjena dostupne materijalnosti nije nešto što radite kroz mjesec dana pred izvještajno razdoblje, već je to alat s kojim vi upravljate utjecajem rizicima i prilikama kroz cijelu godinu.